Dobar dan, moje ime je Sandra Marjanović. U ovoj video lekciji ćemo govoriti o tome što je bitno pri oblikovanju uporabnih predmeta, te ćete i sami pokušati naći rješenje kako povezati oblik nekog predmeta s njegovom funkcijom. Upoznat ćete proces osmišljavanja i izrade nekog predmeta. Pronađi u svojoj okolini gdje sve sjediš i razmisli gdje se osjećaš najopuštenije i najudobnije. Razmisli gdje voliš sjediti kada pišeš zadaću, a gdje dok ručaš. Pokušaj zamisliti sjedalicu koja je namijenjena za vanjski prostor. Nabroji koje karakteristike treba imati da bi mogla biti vani. Razmisli o obliku i materijalu od kojeg bi trebala biti načinjena. Ako će stajati na otvorenom prostoru i biti izložena kiši, vjetru i suncu, koji materijali bi bili najpogodniji za njenu izradu? Nabroji tri osobine koje bi ta sjedalica trebala imati. Na fotografijama možemo vidjeti dizajn dvije stolice, Barcelona, Miss Van der Rohe i crvena i plava stolica dizajnera Gerrit Rietvelda. Oni su djelovali početkom 20. stoljeća kao poznati dizajneri Bauhaus škole. Ako usporedimo ove dvije stolice, možemo primijetiti da obje imaju funkciju da se u njima sjedi. Stolica Barcelona je načinjena od spužve i kože i djeluje vrlo udobno. Položaj stolice nam isto odaje dojam da bi u njoj mogli dugo sjediti, kao i dodatak na koji možemo staviti noge. Crvena i plava stolica ima isto funkciju stolice. Za razliku od Barcelone, ima dodatak za ruke, ali zbog materijala od kojeg je načinjena ne daje nam dojam jako udobne stolice u kojoj bi voljeli dugo sjediti. Dizajn je primijenjena umjetnost i dolazi od engleske riječi design, što znači crtež ili skica. Obuhvaća sve industrijske predmete masovne proizvodnje i maloserijske proizvode, namještaj, odjeću, grafički izgled ili recimo dizajn odjeće. U dizajnu oblik slijedi funkciju. Prilikom izrade skica trebamo paziti na funkcionalnost predmeta, jer ako nema funkciju, dizajn postaje beskoristan. Kod dizajna nekog produkta različite vrste mase imaju različitu funkciju. Na primjer, udubljena masa kod šalice služi kako bi u nju mogli staviti tekućinu. Izbočena i prošupljena masa služe kako bi tu šalicu mogli uzeti, a da se ne opečemo na vrući napitak. Pojava industrijske proizvodnje omogućila je masovnu proizvodnju na tisuće jednakih stvari. Prije toga, kada su se stvari izrađivale ručno, svaka stvar je na neki način bila jedinstvena. Oduvijek ljudi imaju potrebu ukrašavati proizvode koje svakodnevno koriste. Možete vidjeti da već u eneolitiku ljudi oblikuju svoje posude za čuvanje hrane i ukrašavaju sa različitim oblicima. Na primjeru šalice za čaj sa slike možemo uočiti da osim što ima funkciju da iz nje pijemo, ima i bogato ukrašen vanjski dio kako bi bila što privlačnija ljudima koji će koristiti tu šalicu. Tako možemo vidjeti da su funkcije i oblik povezani i ne idu jedan bez drugoga. Promotrite ove tri fotografije i razmislite na koji način je povezana narodna nošnja sa ovim sjenilom za rasvjetno tijelo. Hrvatska dizajnerica Nina Bačun je ideju za ovaj dizajn pronašla u kulturnoj baštini, inspirirajući se bizovačkom narodnom nošnjom. Još jedna mlada hrvatska dizajnerica, Vlatka Blaškić, je osmislila zanimljiv dizajn za stol koji odgovara zahtjevima današnjeg načina života. Stol je multifunkcionalan i može se prilagoditi tako da ima držač za mobitel ili tablet. Ima i prošupljene dijelove koji služe za kablove punjača naših uređaja koje svakodnevno koristimo. Kada je zamislila svoj stol, prvo je napravila detaljne skice kako bi izgledao taj stol, što bi on sve sadržavao, od kojih bi materijala bio načinjen i koje bi bile dimenzije. Nakon toga je pomoću kompjuterskog programa napravila taj stol u 3D obliku kako bi ona, ali i oni koji su naručili ovaj stol, imali što bolji dojam kako će taj stol izgledati.
i u zadnjoj fazi je napravila prototip. To je ogledno izrađen proizvod kako bi se njegovim promatranjem uočili nedostaci i uvele potrebne promjene prije serijske proizvodnje. A tek kada je stol prošao sve te faze, došla je i faza za izradu pravog stola. Za današnji likovni zadatak, pribor potreban za rad će biti olovka, papir, tvrdi karton, škare i skalpel, tekuće ljepilo ili vruće ljepilo. Vaš današnji zadatak će biti oblikovati idejno rješenje za stolnu policu ili organizator za ladicu. Tvoj proizvod može imati više različitih funkcija. Na primjer, polica može sadržavati prostor za olovke, gumice, papire, držač za čitanje knjige, držač za mobitel ili tablet. Organizator za ladicu može imati dvostruko dno za tajne stvari ili odjeljak za papire i sitne stvari kao što su pribadače i spajalice. Prvo napravi umnu mapu i zapiši koje sve funkcije treba zadovoljiti tvoj proizvod. Nacrtaj nekoliko skica svog proizvoda i zatim odaberi najbolju skicu. Od kartona napravi prototip svog proizvoda. Kada završiš svoj rad, pomoću tablice provjeri koliko je predmet funkcionalan, je li dizajn atraktivan i privlačan, je li stabilan i čvrst, je li rad uredan.